Čim se galebovi okupljaju, znak je da ima ribe. Netom izvađeno iz mreže, ribari su je ponudili kupcima na Makarskoj rivi. To nema nigde na svijetu da ti odmah kupiš frišku ribu. A to neko hoće izgleda da ne, nego da bude smrznuta i da idemo lošu kvalitetu i lošu ribu. Evropska unija. Da je prošao prijedlog Europske komisije o uvođenju kvota za malu plavu ribu, izlov bi na cijelom jadranskom području bio ograničen na 50.000 tona ribe. S obzirom da samo hrvatski ribari ulove oko 62.000 tona srdele i inčuna, u njihovoj ponudi više ne bi bilo male plave ribe. Oni misle staviti kvotu na 50 tona mjesečno, onda brod ne može funkcionirati i neće bi para za podijeliti ljudima. Povjerenik Europske komisije za ribarstvo je kao predlagač tako drastične mjere opravdao drastičnom situacijom. Dok postoje naznake oporavka sardina, za 1 do 3 godine inčuni će nestati ukoliko ne poduzmemo drastične mjere. U promotivnom spotu kojim je Europska komisija opravdala uvođenje kvota, navodi se da je 85% ribljih staništa izloženo prekomjernom iskorištavanju, što predstavlja prijetnju tisućama obitelji koje žive od ribarstva. Argument nije prihvatio Europski parlament. Za odbacivanje prijedloga Europske komisije o uvođenju kvota zaslužna je hrvatska europarlamentarka Ruža Tomašić. Uvođenje kvota na Jadranu, a zatim na cijelom Sredozemlju, ne utječe samo na ribarsku flotu, nego i na industriju prerade i tunogojilišta koji ovise o maloj plavoj ribi. Znači, komisija je mislila Jadransko more malo, sa Talijanima će se nagoditi, Hrvati su i ovako nemaju što reći i onda kad donesemo izvješće, taj zakon donesemo, onda ćemo prijeći na ostali dio Mediterana. Tako da sam ja kolegama predočila što će se dogoditi. Rijedak primjer da je mala zemlja uspjela izlobirati da se odbaci prijedlog Europske komisije. Meni je drago da je Hrvatska sa svim svojim naporima, prije svega hrvatski ribara, znanstvene zajednice, a onda i politike naših europarlamentaraca, Ministarstva poljoprivrede i Vlade Republike Hrvatske, dokazala da se zapravo ograničenjem ulova može postići oporavak ribljeg stoka. Umjesto kvota Europske komisije, Europski parlament prihvatio je prijedlog Ruže Tomašić o planu upravljanja izlovom male plave ribe u Jadranu, koji predviđa godišnje smanjenje ulova od 4% s 2014. Kao referentnom godinom i ograničenje broja ribolovnih dana po plovilu. I isto tako da su se konačno u povijesti prvi puta i talijanski ribari i hrvatski i slovenski dogovorili da smanje izlov inčuna i srdela i produžili su lovostaj. Znači, unutarnje more je totalno zaštićeno. Riba ima dovoljno, mi sad se može mrijestiti i razvijati. Srdele i inčuni čine 80% hrvatskog ulova male plave ribe. Kad prođe pun mjesec, makarski ribari opet će baciti mreže. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.